Ova interesantna zbirka poezije nosi naziv po istoimenoj pjesmi koja se nalazi tačno na sredini knjige i kao neki balans dijeli tačno određen broj pjesama na dva dijela poput grčke podjele duše na razumni i nerazumni dio. Ona sad vjerojatno to proživljava na jedan dubok način, borbu, ja bih rekao čak triju, to ću ja reći i večeras na ovoj promociji, dakle triju svjetova. To je svijet duha, dakle misli, mišljenja, duše koju Matea pretače u stihove i tijela koje to sve povezuje. Matea Tunjić je sveučilišna magistrica edukacije filozofije i latinskog jezika i književnosti. O svojoj prvoj knjizi kaže: Gigantomahija je pojam koji mi baštinimo iz grčke mitologije i označava borbu giganata i olimpskih bogova. Pa evo, to meni poslužilo nekako kao inspiracija da predstavim našu unutarnju ljudsku borbu koju mi svakodnevno proživljavamo. To je borba između naših giganata, razuma s jedne strane i osjećaja s druge strane. Promotori knjige Gigantomahija u galeriji Kristijan Kreković u Tuzli bili su Alen Matošević i fra Franjo Ninić.